Lijepi pozdrav. Ja sam Gordana Galetić i danas ću govoriti o tome kako da olakšate djeci putovanja. Naime, često se dogodi da vidim roditelje kako primjerice dijete u kolicima, mama naleti na neku prijateljicu ili sjedi sa prijateljicama na kavi i dijete je nemirno, plačljivo, uporno se želi ustati iz kolica ili slično i mama mu samo gurne dudu ili ga umiruje na kratko pa se vrati u razgovor. I čini mi se da mi ponekada zaboravimo da djeci kao i nama može biti dosadno i naporno i vruće i da očekujemo, da imamo previsoka očekivanja pred djecu, da očekujemo da se dijete ponaša onako kako se ni mi ne bi ponašali kad vam je dosadno. Ako čekate u redu, šta činite? Gledate u mobitel ili možda čitate neku knjigu, nekako se zabavite. Djeca su još mala i ako im mi ne omogućimo tu zabavu, ako ih mi ne opskrbimo igračkama koje žele ponijeti ili nečim drugim, ovisno o dobi djeteta, djetetu će biti dosadno. Tako je i na putovanju. Dakle, bitno je sjetiti se i nekako pogledati šta je realno. Idete na dug put, možda idete na godišnji odmor, možda ćete se voziti 5, 6, 3, 7, 8 sati. Kako učiniti da to putovanje za vas i za dijete prođe što ugodnije, što ljepše, lakše, sretnije. Da ne bude samo cilj u pitanju, nego da nam putovanje bude gušt. Da putovanje i uživanje u putovanju također bude vaš cilj. Ovisno koje dobi dijete ćete te ideje prilagoditi. Ja ću vam ispričati na primjeru našeg nedavnog putovanja koje je trajalo 7-8 sati i naše kćeri od 7 godina. Dakle, bila sam svjesna da je to dug put i da će se ona voziti iza i da ako muž i ja sjedimo naprijed u autu i komuniciramo, ona će možda odspavati neki dio puta iako više ne spava po danu, iako krenemo rano ujutro opet ili po noći, opet je vjerojatno da neće baš spavati cijelo vrijeme i zbog uzbuđenja i tako dalje. I stoga sam odlučila sjediti iza. Neko će reći, zašto pa... Ne samo da bi njoj bio gušt, nego sam odlučila to putovanje pretvoriti gušt i za mene i priliku za povezivanje sa kćeri, za bonding, za zajedničku zabavu, radost. Ponijeli smo zajedno igračke koje ona voli, s čime se voli zabavljati, pa tako primjerice karte za Uno. Dio puta smo se kartali, puno puta smo stajali i taj dan je jela sladoled, čini mi se, 3 puta. U njenom svijetu kvalitete je to važno jer mi ne prakticiramo više od 1 sladoled dnevno. Kod vas je to možda nešto drugo. Uglavnom, pa sam učinila promjenu, iznimku, da sad kad se putuje se svako malo stane i pojede sladoled. Pa je već to izazvalo veliko zadovoljstvo i radost kod nje i veću spremnost na suradnju i uživanje u putovanju. Također smo na pola puta smo stali u jedan lijepi grad, otišli smo tamo u ogroman park i prošetali uz jezero gdje imala prilike vidjeti kornjače, isprobati sladoled kakav još nikad nije probala, ležali smo na travi, šetali, protegli noge, uživali. Samo da napomenem, ona nije htjela da stanemo. Bila je usmjerena da čim prije stignemo u mjesto kamo smo išli, u taj apartman, da se smjestimo. Ja sam shvatila da je to baš dobar trenutak da je naučim da uživa u putovanju, a ne samo da se usmjeri na neki cilj. I zapravo je to uspjelo, jer iako nije željela da stanemo na pola puta, nego je htjela da čim prije stignemo, je bilo tamo prekrasno. I imala je novo iskustvo kako putovanje može biti samo po sebi cilj, samo po sebi prekrasno. Zatim smo, neki dio vremena se ona sama zabavljala, pa je malo odrijemala, pa smo pričali priču, pa smo se cijelo vrijeme smijale, zafrkavale i pretvorile to putovanje doista u zadovoljstvo i gušt na koji sam i ja i ona bile ponosne i zadovoljne.
Naravno, supruga smo uključili kad god je to bilo moguće, obzirom da je on nas vrijedno cijelo vrijeme vozio. Dakle, isplanirajte putovanje tako da uključujete dijete, da to napravite zabavno, da se igrate s djetetom, da opskrbite mu one igračke s kojima se može igrati neke periode samo, da radite kratke pauze, da u tim kratkim pauzama unesete puno raznih gušta i sretan put. Sigurna sam da vi imate još mnoge kreativne ideje kada imamo na umu da je djetetu dosadno i da smo svi važni i da postoji način da putovanje bude samo sebi cilj i zabava. Želim vam sjajan provod. Bok!